Središnji državni ured za demografiju i mlade odobrio je Klancu prijavljeni projekt uređenja i opremanja dječjeg igrališta kod starog vrtića. Središnji ured tako će sufinancirati iznos od gotovo 19.000 eura. Da, to je jedan projekat koji smo mi pokrenuli, koji smo i prijavili na Ministarstvo demografije i odobreno nam je 19.000 eura pomoći za zamjenu sprava. Ukupan projekat je nešto preko 30.000 eura. On je u tijeku, sprave su u izradi i do konca 8. ili početkom 9. mjeseca to bi trebalo biti završeno. Znači, mijenjaju se kompletne sve sprave, antristres podloge su oko sprava, bit će i stazice od sprave do sprave, znači dobit ćemo jedno praktički, rekao bih, novo suvremeno igralište, s time da smo zamijenili samo sprave i napravili to antistres podlogu, da budu djeca i sigurnija dok se samo igraju. Mislim, to igralište nam je neophodno ovdje u gradu, u ovom prekrasnom parku, gdje će moći roditelji dolaziti sa svojim djecom, tu su djeca na sigurnom, nema prometa, nema ničega i zaista je tako igralište možda prvo u gradu Klanjcu jako, jako potrebno. Nova uredba vlade odnosi se na povećanje plaća radnicima u vrtiću. Predškolski odgoj i obrazovanje vrijedno je ulaganja, ali ipak nova uredba predstavlja opterećenje gradskom proračunu. Normalno da se mora više novaca iz vlade, uredbe se mi poštivamo. Znači, mi smo uskladili plaće sa uredbom Vlade Republike Hrvatske. Ja sam prvenstveno zadovoljan sa radom našeg dječjeg vrtića, jer dječji vrtić radi odlično, imamo jako mladi kadar, ništa im nije teško. I zadaća lokalne samouprave je financirati predškolski odgoj, iako ja sam protiv toga da nam neko drugi donosi koeficijente, a mi moramo to plaćati. Imamo tu pomoć malo od države u vezi toga. Je to veliko opterećenje za proračun gradski. Međutim, mislim da u obrazovanje, u predškolski odgoj, ulaganje nije nikada previše, odnosno svako ulaganje vam donosi nekakav rezultat, to je zalog za budućnost. Grad Klanjec sufinancira boravak djece u vrtiću sa 66%, a ostatak financiraju roditelji. Uskoro će djeca osim u vrtiću moći uživati u novim i uređenim spravama za igru u parkiću. Uz obnovljene sprave sigurnost će omogućiti zaštitna ograda i pristupna pješačka staza.